Kroz Herkulova vrata sagrađena u 1. stoljeću prije Krista, najstariji rimski spomenik u Puli, ulazi se u prostor pulske zajednice Talijana. Do kraja 19. stoljeća ovo je bila pusta površina, no već na samom početku 20. stoljeća ovdje se otvara luksuzan i za to vrijeme moderan restoran, dok 1949. godine u ove prostore seli zajednica Talijana. Posljednjih 10 godina Circolo u svojim prostorima ugošćuje i karavanu Pulskog filmskog festivala. Sasvim prirodnim putem došli do toga rezultata, zato što smo po vokaciji, po povijesti otvorena zajednica. Mi nikada nismo bili zatvoreni u vlastite etničke ili nacionalne manjinske okvire, uvijek smo bili otvoreni prema gradu i prema svijetu. Na isti način, kada nam se ukazala prilika, mi smo obje ručke prihvatili da budemo sjedište Pulskog filmskog festivala. To je nama na čast, mi smo ponosni na to. Želimo i nastaviti tu suradnju i u buduće, zato što mislimo da je naša uloga u promoviranju kulture, a kultura nema granice. Dok arena, kino i ostale festivalske lokacije zažive tek u večernjim satima, u Circolu je živo tijekom cijeloga dana. Ujutro krećemo sa pres projekcijama, to su projekcije isključivo namijenjene za medije kako bi filmski kritičari i filmski novinari prvi mogli pogledati film, naravno napisati kritiku i osvrt na taj film i onda da sljedeće jutro gledamo ili čitamo to u našim medijima. A odmah nakon što oni pogledaju film organiziramo im konferencije za medije koje se dešavaju evo baš tu blizu i tu onda naš Boško Picula vodi razgovore sa autorima filmova, redateljima, glumcima, scenaristima, kamermanima, stručnjacima i specijalistima za posebne efekte, što god već taj film čini drugačijim i posebnim ili što je bitno iz tog filma izdvojiti. I tu onda vole doći svi filmski kritičari, filmski novinari, ali ne samo i oni, nego i svi naši gosti festivala i drugi filmski profesionalci, jer vole čuti te razgovore i vole imati priliku postaviti i oni pitanja. Da bi se točno znalo što se na kojoj od 15 festivala lokacija i u koje vrijeme događa, valja na vrijeme doći do informacija. Evo gdje ih potražiti. Festivalski bilten u onom tiskanom obliku zamijenio je festivalski bilten na našoj web stranici koja je izuzetno aktivna, koja nudi intervjue sa svim bitnim akterima ovogodišnjeg festivala, koja kontinuirano izvještava o promjenama ako ih ima ili onome što se tijekom dana događa na festivalu. Naravno, to ima svoju podršku u Facebooku i našem Twitter kanalu, a i svi oni koji žele biti posebno tretirani mogu se prijaviti na naš newsletter i prima također redovito putem newslettera takve obavijesti. I kako smo se još pokušali približiti, to jest vjerujem da smo i uspjeli našim posjetiteljima i javnosti, jest da radimo i vlastite video reportaže. To smo dali opet mladim nadama, mladim filmskim kritičarima da se uče na taj način, ali isto tako i da obavještavaju javnost. To su kratki video news prilozi koji idu svaki dan. Dio informiranja javnosti o događanjima na Pulskom filmskom festivalu jesu i ove kronike koje svakodnevno donose presjek najvažnijih događanja proteklog dana. Nema onog tko se u nekom periodu svog života nije susreo s pričom o Šegrtu Hlapiću i njegovoj prijateljici Giti. Strip, knjiga, animirani film, svi su oni vodili prema umjetničkom ostvaraju koji se na 61. festivalu pojavio na velikom filmskom platnu. Igrani film Šegrt Hlapić umjetnički je ostvaraj redatelja Silvija Petranovića, prema čuvenoj pripovijeci Ivane Brlić-Mažuranić. No, naučio sam puno toga, i to još stvari koje volim, ne, film, gluma. Vidio sam jako lijepe i scenografiju jako lijepu, a i lokacije jako lijepe, tako. Svašta sam doživio što je ono baš lijepo iskustvo. Uvijek nam je bilo zanimljivo, sjećat ću se najviše svoje prve scene, zato što mi je to bio prvi put pred kamerama, ali ovak sve ukupno svega ću se sjećati jer je bilo jedno lijepo iskustvo. Upravo zato što je to projekt koji samo nekakav lud čovjek bi mogao preuzeti, znate, to je bio meni izazov. I razlog zašto sam ja napravio Šegrta Hlapića je upravo bila težina projekta i izazov koji sam imao pred sobom. Drago mi je da smo uspjeli, popeli smo se negdje, ispustili smo se sigurno, znači odradili smo taj uspon zajedno sa cijelom ekipom i ponosan sam na sve, a pogotovo sam ponosan i na ovu publiku večeras još jednom. Prekrasno mi je bilo danas u Puli. Bilo je divno gledati ovo zajedno sa par tisuća ljudi, a to je uvijek u areni jedan spektakularni doživljaj.
ipak je to najljepše kino na svijetu koje postoji, bar u kojem sam ja bio. I ovoga, i fantastično je, super su bile reakcije publike na ovim nekim dijelovima za koje ne očekuješ da će se događati. I eto, sve nas je to super, nadalje super nam je da smo tu. I zahvaljujemo našoj publici, najmlađoj, jer to je film koji je rađen za djecu i omladinu. I ovoga, i baš nam je drago da oni to dobro primaju. Ništa se ne bojte, djeca. Izložba NLO nad Pulom i druge filmske karikature Nedjeljka Dragića u Kino Vali postavio je kustos Veljko Krulčić. Pula i festival bili su nezobilazna tema Nedjeljku Dragiću kao karikaturistu. Pula je u njegovo vrijeme bila sinonim za film. Nitko, kaže na spomen Pule, nije pomišljao na turizam, brodogradilište ili grad, već na film i arenu. Dragić je svoj doprinos festivalu dao kroz animiranu špicu koju je napravio na poziv Martina Bizjaka, te imao čast biti i u stručnom žiriju. Inače, Nedjeljko Dragić poznat je hrvatskoj javnosti po animiranim filmovima i Zagiju, maskoti Univerzijade 87. godine. Stvaralačku karijeru započeo je 50. godina prošlog stoljeća kao karikaturist na stranicama Kerempuha i Vjesnika. 1960. priključuje se ekipi animatora u Zagreb filmu. Neki njegovi radovi odjeknuli su i izvan zemlje. Osim nominacije za Oscara, Dragić se može pohvaliti i članstvom Američke filmske akademije. Ove godine dobio nacionalnu nagradu Vladimir Nazor. Davne 1938. godine, još prije pokretanja filmskog festivala u Cannesu, u Pulskoj areni s velikim odazivom publike održana prva filmska revija. Otvorena je 18. a zatvorena 28. srpnja. Od 13. do 23. kolovoza 1953. godine, godinu dana prije revije domaćih filmova u areni, organizirana je revija stranih filmova na kojoj je prikazano čak 9 filmova. Revija je bila iznimno popraćena s čak 50.000 gledatelja. Tijekom godina arenu su pohodile mnoge strane filmske zvijezde, od glumaca do redatelja i producenata. Također, mnogi njihovi filmovi su i prikazani u najljepšem kinu pod zvijezdama. Ove godine čast da zaigraju na velikom platnu pripala je sljedećim filmovima. Film Ti posljednji sati prikazuje posljednjih 12 sati prije događaja koji će prekinuti život kakav poznajemo. James se probija gradom u kojem vlada bezakonje do zabave koja će označiti kraj svih zabava. Pomalo nerado spašava život djevojčice Rose koja očajnički traga za ocem. Osjetivši iznenadni teret odgovornosti dok vrijeme izmiče, James je prisiljen zapitati se što je zaista bilo važno. Mali genijalac T.S. živi na udaljenom ranču u Montani sa svojim roditeljima, sestrom i bratom. Darovito je dijete, obožava znanstvene predmete, čak je izumio perpetuum mobile i dobio prestižnu nagradu koju dodjeljuje Smithsonian Institution. Roditeljima ostavlja poruku i ukrcava se na teretni vlak da bi stigao na drugi kraj Sjedinjenih Država po nagradu. No nitko ne pomišlja da je sretni dobitnik desetogodišnjak s mračnom tajnom. Nakon što su prošli kroz srednju školu dva put, policajce Schmidta i Jenka očekuju velike stvari nakon što preuzmu tajni zadatak i nađu se na lokalnom fakultetu. Ali nakon što Jenko upozna svoju srodnu dušu u atletskom timu, a Schmidta preokupiraju predavanja bohemske umjetnosti, obojica započinju ozbiljno preispitivati svoje partnerstvo. Okosnica je to filma 22 Jump Street. Ne želeći kompromitirati svoju kreativnost zbog vlasnika restorana, glavni kuhar Carl Kasper iznenada daje otkaz u poznatom restoranu u Los Angelesu, nakon čega mora smisliti što dalje. U Miamiju se udruži sa svojom bivšom ženom, prijateljem i sinom, s kojima planira pokrenuti restoran na kotačima. Putujući, kuhar Carl vraća se svojim korijenima, te raspiruje strast prema kuhinji, životu i ljubavi. Ishodište je priča o molekularnom biologu doktoru Ianu Greyu koji proučava evoluciju oka. Nakon kratkog susreta s egzotičnom djevojkom, shvaća da posao prožima njegov život. Nastavljajući svoje istraživanje s partnericom Karen, godinama poslije dolazi do nevjerojatnog otkrića koje ima dalekosežne implikacije,
te koje poljulja njegova znanstvena i duhovna uvjerenja. Putujući na drugi kraj svijeta, stavit će sve na kocku kako bi potvrdio svoju teoriju. Na veliko filmsko platno dolazi nam drugi nastavak filma Avioni nebeski vatrogasci. Nastavak Disneyevih aviona iz 2013. godine, koji predstavlja dinamičnu ekipu elitnih nebeskih vatrogasaca koji štite povijesni nacionalni park Piston Peak od vatrene stihije. Kada Praško Brzić shvati da mu je motor pokvaren i da se možda više nikada neće utrkivati, kreće u svijet zračnih vatrogasaca. Hrabra ekipa zajednički se bori protiv strašnog požara, a Praško Brzić shvati što znači biti junak vrijedan divljenja. I love Croatia. I've been to the Motovun Film Festival several times and always had a great time. It's a fabulous place to show films. 6,000 people. I was thinking of taking the film off, put my own film on so I can have it watched by 6,000 people. One is about story, not so much about script, but about story. And it's the point of view on story of the producer, you know, not of the writer, not of the director, not of the film critic, but from the point of view of us producers, what we look for in stories, what we think makes stories work, what elements stories need to hopefully have an appeal beyond the filmmakers themselves. One's looking for stories with which people can connect. That's why, for instance, stories set in villages are great, because everybody either lives in a village or has been to a village or has a friend who lives in a village, wherever it is in the world. And the villages, they have a lot of, whether they are in Croatia, England, America, China, they have very similar kind of dynamics for story and character. So even though you are set in a very small place, you are in an environment you are in a situation, an environment that many people, most people in the world will recognize. I don't use the word effective. You know, for me, a film is what delivers what it says on the tin and the package. You know, so if it's a comedy, it should make people laugh. I see a lot of comedies, they don't make people laugh, not just me, but the audience. You want a drama, then, you know, it should be dramatic. You want a horror, it should be frightening. You know, very fundamental things. And a great film is a film which starts out that way but ends up being something else, and there is nothing else like it that you have seen at least in a long time. And to me, that's what a great film is.